Dame i gospodo, ovih adventskih dana čitamo kako su cijene za tradicionalne namirnice drastično poskupjele. Tako je primjerice bakalar poskupio 30% u odnosu na prošlu godinu. Istovremeno su plaće na istoj razini već godinama i to kakove plaće. Asistentica u nastavi sa završenom učiteljskom akademijom zarađuje 3.000 kuna. Jedan pak ravnatelj iz Zagreba mi je dao informaciju da je zaposlio srednjoškolsku nastavnicu iz Dalmacije koja zarađuje 6.200 kuna. Ta nastavnica plaća najam stana 3.000 kuna. Znači njoj za život u Zagrebu ostaje 3.200 kuna. Pita li se hrvatska Vlada kako ljudi žive, to jest kako uopće uspiju preživljavati? Nažalost, Vlada koju plaćaju hrvatski građani ne rade za interese tih građana, već za nekolicinu moćnika s kojima se besramno bogati i to na štetu ogromne većine u Hrvatskoj. Korupcija hrvatskim građanima po procjeni Europskog parlamenta uzima 60 milijardi kuna godišnje i upravo zato spomenuta nastavnica zaradi 6 umjesto 12.000 kuna koliko bi trebala zaraditi da može dostojanstveno živjeti. Nastavnici žive nedostojanstveno, ali zato predsjednik Vlade, Sabora ili ministri žive kao da su na dužnosti u Švedskoj ili Njemačkoj, a ne u Hrvatskoj, od voznog parka do uvjeta rada. Danas, kao i zadnjih 20 godina. Uzmimo primjer Sisačke rafinerije, ukidanje 500 radnih mjesta koje je prouzročio premijer Plenković. Znači Plenković je MOL omogućio zatvaranje rafinerije kako bi MOL hrvatsku naftu jeftino izvozio u MOL-ove rafinerije u inozemstvu, a potom skupo prodavao INA-i. Ovo se zove nesavjesno poslovanje, to jest krađa hrvatskih građana te omogućavanje ekstra dobiti MOL-u. Svaki analitičar će zaključiti da je za ovu odluku netko primio novac. Je li to Plenković ili Ćorić, ja to ne znam, ali da je Hrvatska oštećena to je činjenica, kao da je energetska suverenost tim činom narušena. Drugi primjer je stjecanje vlasništva nad kutinskom Petrokemijom od strane INA-e i PPD-a. Način na koji je Vlada dala većinski paket dionica jest kriminalan i za to nije potrebno posebno revizorsko znanje. Taj ugovor daje sve moguće zaštite INA-i i PPD-u, ali Hrvatska je u potpunosti ugovorno nezaštićena. Rezultat tog lopovluka jest da Petrokemija ne proizvodi umjetna gnojiva, već uvozi višestruko skuplja gnojiva iz inozemstva. Sada pak INA i PPD prodaju poklonjeno vlasništvo te će masivno zaraditi. Tko je upetljan u ovaj očigledni štetni posao za Hrvatsku? Prema informacijama koje sam dobila iz više ministarstava, osobno su upleteni Andrej Plenković i Gordan Jandroković. S obzirom na pogodovanje PPD-u od strane ovoga dvojca te rast PPD-a u zadnjih 6 godina, postavlja se pitanje tko je uopće vlasnik PPD-a? Jesu li Plenković i Jandroković suvlasnici tog sustava? Jer ako sve ovo čine kako bi PPD gomilao dobiti, a Hrvatska to plaćala i hrvatski građani trpjeli štetu, onda postoje sljedeći motivi za ove zlouporabe. Ili imaju osobnu korist, ili su poslovno neuračunljivi, ili su agenti koji rade protiv Hrvatske. Ovu vrstu korupcije ne može podnijeti ni jedna država bez bolnih posljedica. Te bolne posljedice sam navela na primjeru naših učitelja i nastavnika, te nepodnošljivoj skupoći koju imamo u Hrvatskoj. Hrvatska, kao i sve druge države, ima DORH koji treba sprječavati korupciju. Međutim, DORH je sam upleten u korupciju. Ovih dana smo doznali da je DORH izravnom pogodbom naručio od tvrtke KPMG iz Poljske reviziju bivšeg Agrokora. Znači, nije uzeo više ponuda, a sam ugovor je u potpunosti sporan. Dakle, institucija koja postoji da suzbija korupciju sama je upletena u korupciju. Postoje pak informacije koje govore da je s Todorićem napravljen dogovor 2017. da potpiše predaju Agrokora, a Plenković se obvezao da ni Todorić ni njegovi sinovi kao ni bliski suradnici neće biti procesuirani. Upravo se sve navedene radnje oko Agrokora kao i Fortenove odvijaju kao u nekom mafijaškom scenariju, te ni nakon 5 godina ne postoji ni potvrđena optužnica, a kamoli presuda. Sve ove činjenice govore o dekadenciji vladajućih struktura u Hrvatskoj. One su sve podredile svojim prljavim interesima koji su protivni hrvatskim kao i europskim normama. Ali postoji Hrvatska koja je požrtvovana, domoljubna i uspješna. Naši nogometni heroji izazivaju poštovanje cijeloga svijeta, jer kada postoje pravila koja su jednaka za sve, tada dolazi do izražaja pobjednički i pošteni duh hrvatskoga čovjeka. To vidimo na našem Luki Modriću, Dejanu Lovrenu te svim našim nogometašima. Njihovi talenti, kao i njihova skromnost kada kažu Hrvatska ispred svih, jesu temelj njihovih pobjeda. Ovo su dvije Hrvatske, poštena i uspješna nasuprot gramzljivoj i pokvarenoj. Zato moramo iz hrvatske politike odstraniti gramzljivost i pohlepu te uspostaviti kulturu služenja i žrtvovanja za svoj narod. Hvala lijepa.